Glava 32. Evo car će carovati pravo i knezovi će vladati po pravdi. I čovjek će biti kao zaklon od vjetra i kao utočište od poplave, kao potoci na suhu mjestu, kao sjen od velike stijene u zemlji sasušenoj. I oči onih koji vide neće biti zaslijepljene i uši onih koji čuše slušaće. I srce nerazumnih razumjeće mudrost i jezik mutavih govoriće brzo i razgovjetno. Nevaljalac se neće više zvati knez, niti će se tvrdica nazivati podašnim. Jer nevaljalac o nevaljalstvu govori i srce njegovo gradi bezakonje, radeći licemjerno i govoreći na Boga laž, da isprazni dušu gladnomu i napoj žednomu da uzme. I sprave tvrdičine zle su, smišlja lukavštine da zatre nište riječima lažnim i kad siromah govori pravo. Ali knez smišlja kneževski i ustaje da radi kneževski. Ustanite, žene mirne, slušajte glas moj, kćeri bezbrižne, čujte riječi moje. Za mnogo godina bit ćete u smetnji vi bezbrižne, jer neće biti berbe i sabiranja neće biti. Strašite se vi mirne, drkčite vi bezbrižne, svucite se, budite gole i pripašite oko sebe kostrijet, bijući se u prsi za lijepim njivama, za rodnim čokotima. Trnje i čkalj niknuće na zemlji naroda mojega i po svim kućama veselim u gradu veselom. Jer će se dvorovi ostaviti, vreve gradske nestaće, kule i stražare postaće pećine dovijeka, radost divljim magarcima i paša stadima. Dokle se ne izlije na nas duh s visine i pustinja postane njiva, a njiva se stane uzimati za šumu. Tada će sud stanovati u pustinji i pravda će stajati na njivi. I mir će biti dijelo pravde, što će pravda učiniti bit će pokoj i bezbrižnost dovijeka. I moj će narod sjedjeti u mirnu stanu i u šatorima pouzdanim na počivalištima tihim. Ali će grad pasti na šumu i grad će se vrlo sniziti. Blago vama koji sijete pokraj svake vode i puštate volove i magarce.